Davor je četvrta generacija iz obitelji Štimac, koja je rođena u Rijeci. Odrastao je na Brajdi, starom riječkom kvartu u središtu grada, koje svoje ime zahvaljuje nekadašnjim parcelama s vinogradima. Na Brajdi je završio osnovnu školu, kasnije i ondašnju treću riječku gimnaziju. Sjećam se prvog dana škole, ušli smo svi u razred i na ploči je pisalo dobro došli dragi prvašići ili dobro došli dragi učenici, ne sjećam se točno. I učiteljica je pitala da li ko zna to pročitati. I koji stopa, Davor se prvi javi i kaže ja znam učiteljice. I pročitao je to, nakon toga smo birali predsjednika i ko je bio predsjednik, bio je Davor. Ta njegova ambicija i liderstvo, bih rekao, je zaista krenula od kad sam ga ja upoznao. Nakon odsluženog vojnog roka, upisao je Medicinski fakultet u Rijeci. U cijelom procesu obrazovanja motivirala ga je želja da bude najbolji, pa je medicinu završio s titulom najboljeg studenta svoje generacije. Unatoč velikoj ljubavi prema medicini, godinama napornog studiranja, Davor se pred kraj fakulteta počeo baviti i novinarstvom. Možemo govoriti o tome da se ovdje radi o filmskom zapletu, odnosno o zaokretu u karijeri koji će ga pratiti do danas. Naime, postao je glavni urednik omladinskog magazina Val. Val je koncem 80-ih bio kultni riječki magazin. Njega sam upoznao dakle, kao dobrog novinara, dobrog kolegu, kao suradnika koji je zapravo imao tu sreću, ali ne samo sreću, nego i zahvaljujući njegovim sposobnostima, bio glavni urednik lista Val u vrijeme kada je Val dostegao svoj vrhunac, kada se prodavao u 50 gradova bivše države, kada je naš krug suradnika, novinara, plijenio pažnju cijele javnosti u tadašnjoj Hrvatskoj i bivšoj Jugoslaviji i kada se Davor zapravo pokazao kao jedan izuzetno dobar medijski stručnjak. U vrijeme glavnog urednika Davora Štimca, Val je otvarao brojne važne teme, ne samo za Rijeku, već i puno šire. Jer smo počeli raditi možda neke teme koje su i ozbiljnije odjekivale ne samo Rijekom nego i dalje. Najprije smo bili aktivni sudionici za otkrivanja afere Agrokomerc. Pričali smo sa kćeri Fikreta Abdića i tu je puno ljudi bilo jako nervozno zbog naših tekstova. Davor je tu dao zeleno svjetlo, jedino načelo koje smo imali bila je istina. Uvijek će isticati da je novinarstvo njegova druga najveća ljubav u profesionalnom životu, odmah nakon medicine. I danas s ponosom prolista stare brojeve Vala, s razlogom. Prvi u Hrvatskoj uopće dali jednom tekstu naslov Sretan Božić, na primjer, a Davor je napisao tekst u kojem se pitao da li Božić može biti slobodan dan. U to vrijeme, paralelno se također bavio i književnošću. Ostao je do danas veliki zaljubljenik u pisanu riječ, a prije nekoliko dana nagovorio je i majku da u poznim godinama objavi zbirku čakavske poezije. Ljubav prema medicini na kraju će ipak nadjačati onu prema novinarstvu i književnosti. Odlučio je, vratit će se struci, ali ta odluka neće se obistiniti odmah. Silom prilika zaposlio se na naftnoj platformi. Na američkim platformama Davor će provesti 2 godine, od 1988. do 1990. kad je konačno dobio posao u bolnici i specijalizaciju iz interne medicine. Međutim, s povratkom u Rijeku i s početkom rada u bolnici, komplicira se politička situacija u bivšoj državi. Hrvatsku je zahvatio ratni vihor i ubrzo je liječničku kutu zamijenio vojnom uniformom. Sudjelovao je u brojnim vojnim operacijama na Ličkom ratištu. Sudionik je i vojno-redarstvena akcija Oluja. Nosilac je spomenice Domovinskog rata od 1990. do 1992. i medalje Oluja 1995. Široj riječkoj javnosti, Davor je naravno najpoznatiji kao uspješan ravnatelj Kliničkog bolničkog centra Rijeka. Na tu funkciju izabran je početkom 2015. i ostaće 5,5 godina. Kao ravnatelj pokrenuje vrlo značajne procese u razvoju KBC-a Rijeka. Bolnicu je zatekao u prilično lošem stanju. Napisi u medijima govorili su o bolnici na kraju grada, u kojoj se desetljećima nije značajnije ulagalo.
S obzirom na to da je u svemu što je radio želio biti prvi i najbolji, tako je pristupio i vođenju riječkog KBC-a. U smislu poboljšanja pružanja kvalitete zdravstvene usluge pacijenata te poboljšanja rada zdravstvenog osoblja. Osoba koja ima ogromnu energiju, izvrsne organizacijske sposobnosti i ne samo to što njega kao osobu zapravo na neki način karakterizira, nego i veliku ustrajnost, odnosno upornost u svemu onome što se zapravo zacrta u jednom trenutku i želi realizirati. Umjesto bolnica na kraju grada, uskoro novine donose naslove. Davor je vještim upravljanjem i stručnim timom brzo preokrenuo operativno i financijsko poslovanje Riječke bolnice, koja vrlo brzo postaje najuspješnijom u Hrvatskoj. Skraćene su liste čekanja, računi su podmirivani u najkraćim rokovima u hrvatskim okvirima. Sve to uspio je zahvaljujući menadžerskom pristupu u upravljanju bolničkim sustavom, odnosno primjenom strategije upravljanja kao da se radi o bilo kojem drugom poduzeću. Paralelno gradi impresivnu znanstvenu karijeru i objavljuje radove u najprestižnijim stručnim publikacijama. Postao je član izvršnog odbora Hrvatskog liječničkog zbora, predsjednik Hrvatskog gastroenterološkog društva, predsjednik Europskog društva za gastroenterologiju, endoskopiju i nutricionizam, dopredsjednik Akademije medicinskih znanosti itd. Profesor Štimac je tijekom svih godina naše uzajamne uspješne suradnje dokazivao se maksimalno. I ja se veselim da smo ga ponovno izabrali u lipnju za prvog dopredsjednika i već ga vidim za 4 godine na mjestu predsjednika. I know Professor Davor Štimac as a real driver. He is a committed, dedicated person. He has brilliant ideas. He is very trustful in relationships, I can tell. So it was always a pleasure working with him. Važno je također naglasiti da u njegovom mandatu ravnatelja Riječki KBC i hospicij Marija Krucifiksa Kozulić intenzivno surađuju. Davor se vodi filozofijom, baš koliko hospicij treba bolnicu, toliko i bolnica treba hospicij. 2015. godine je na inicijativu tadašnjeg, bivšeg ravnatelja KBC-a Rijeka, profesora Štimca, njegovom izrazitim senzibilitetom za umiruće, dogovorena suradnja u vidu naših liječnika koji dolaze u vizite, tako da i ta suradnja uspješno traje i dan danas. Za svoj rad i pomoć u razvoju hospicija nagrađen je medaljom Svetog Vida Riječke nadbiskupije 2016. godine. No ono što je u svom mandatu ravnatelja KBC-a smatrao posebno važnim, bilo je to da konačno, nakon više desetljeća planiranja, pokrene postupak izgradnje nove bolnice. Postojali su i ranije planovi i projekti, ali su zahtijevali ozbiljnu reviziju. Davor se, kako on to zna, uhvatio u koštac i s ovim problemom. Intenzivno se raspravilo, pa skoro više od 10 godina, nikako se nije uspjevalo pokrenuti, eto Davor je uspio pokrenuti. Svojim ustrajnim naporima, ogromnom energijom, na neki način zapravo zadužen za to što ipak danas bolnica na lokalitetu, Sušak, je ipak u izgradnji. Izgradnja bolnice otpočela je u mandatu SDP-ove vlade Zorana Milanovića i ministra Siniše Varge. Prvi korak bio je iskop goleme građevinske jame na Sušaku, u kojoj je trebalo smjestiti novu bolnicu. Upravo u toj jami, odnosno upornom forsiranju da se počne s iskopima, vidio je garanciju da će bolnica jednom biti izgrađena, čemu upravo u Rijeci svjedočimo. I sad svi vidimo da će se taj projekt koncem ove, odnosno sljedeće godine ili možda one godine iza realizirati i nastaviti. Nakon svih rezultata koje je postigao u Riječkom KBC-u, međunarodnim priznanjima i osobnim zaslugama u procesu izgradnje nove bolnice,
Davor je s razlogom bio uvjeren da je dovoljno dobar da još jednom bude izabran za ravnatelja. U svibnju ove godine dogodio se neočekivani obrat. Njegovi rezultati nisu uzeti u obzir i nije dobio novi mandat na čelu Riječkog KBC-a. Sam odlazak njegov sa mjesta ravnatelja KBC-a osobno mislim da u njemu nije izazvalo nekakvo razočarenje, već je pobudilo u njemu neke nove izazove. Davor danas radi posao za koji je školovan, kojem se tijekom svoje znanstvene karijere najviše posvetio i kojeg posebno voli. Predstojnik je klinike za internu medicinu Riječkog KBC-a. Pacijenti su mu na prvom mjestu, a brojni Riječani svakodnevno posjećuju njegovu ordinaciju. Ja mogu samo najpozitivnije se izraziti. Sve preglede koje je trebalo obaviti, čak jedan pregled mi je obavio profesor Štimac. Ja sam, kažem, na kraju svega toga stekao dojam da se radi o jednoj ustanovi koja se poštuje red, u kojoj se poštuje disciplina. Iako zaokupljen brojnim profesionalnim obvezama, Davor će uvijek snažno biti vezan u svoju obitelj. U njoj pronalazi veliku podršku i motivaciju za svoju profesionalnu karijeru. Supruga Teja danas je pročelnica odjela porodiljstva, gdje svakodnevno na svijet dolaze riječke bebe. Imaju dvoje odrasle djece, sina Vida, studenta brodogradnje, koji je ime dakako dobio po Svetom Vidu, zaštitniku grada Rijeke, i kći Idu, koja će nakon uspješne skijaške karijere nastaviti roditeljskim stopama. Ida je ove jeseni upisala medicinu. Davorova stalna želja da svoje okruženje mijenja na bolje, ne da mu mira. Sada želi da Riječanke i Riječani dobiju najbolje komunalne usluge, da budu zadovoljniji i ponosniji na grad u kojem žive. Davor eto ponovno priprema veliki zaokret u karijeri. Na inicijativu poznanika, okupljenih oko udruge Građani prije svega, odazvao se pozivu i sudjeluje u promišljanju budućnosti i svojim iskustvom doprinosi razvoju grada u kojem živi. Korak po korak, rodila se svijest da je promjene moguće osigurati isključivo preuzimanjem pune odgovornosti i kandidaturom za gradonačelnika Rijeke na lokalnim izborima u proljeće 2021. Liječnik ostaje se čitav život, liječnik je poziv, liječnik nije zapravo zanimanje. Ja ću ostati liječnik i dalje, završio sam jednu epizodu u svojem životu, najprije stručno, nakon toga ovu posljednjih 5,5 godina bio sam na neki način menadžer, vodio sam bolnicu, pokrenuo sam taj projekt i projekt ide dalje. Na Trsatu gradi se velika nova bolnica i mislim da će se ona završiti bez obzira na mene. To mi otvara prostor da uđem u neki novi projekt i hodajući ovim gradom koji se polagano, ja bih rekao, gasi, usporava. Imam želju da na neki način pokrenemo grad, da mu damo jedan novi život i mislim da sa iskustvom koje sam stekao na svim tim rukovodećim položajima zaista mogu svojom energijom pokrenuti grad da bude drugačiji, bolji, da bude ono što zapravo Rijeka je uvijek bila, da se vratimo u vremena kad je Rijeka pred 100 pa čak i pred 50 godina bila sasvim drugačiji grad nego što je to danas. Ako bude izabran za gradonačelnika, Davor će se susresti s gradskim financijama, koje su zapale u probleme, a dugovi su veliki. Istina je da postoje ozbiljni problemi s gradskim financijama, međutim, u sličnoj situaciji sam već bio. Kada sam preuzeo upravljanje kliničkim bolničkim centrom, u bolnici se govorilo kao o bolnici na kraju grada, međutim, doveli smo je u financijski stabilno stanje i vrlo brzo počelo se govoriti o KBC-u Rijeka kao o najuspješnijoj bolnici u Hrvatskoj. Stoga, uvjeren sam da ću biti uspješan i na nivou grada i da ću promijeniti grad. I na kraju citirat ću jednu misao koja će mi biti vodilja. Ostvarujte svoje snove, okružite se dobrim suradnicima i činite ljude sretnima. Da štima grad. Davor Štimac, gradonačelnik.